Hvala vam poštovani predsjedavajući, kolegice i kolege, hrvatske javnosti, sa velikim poštovanjem, ponosom i najvećom zahvalnošću danas ću se osvrnuti na žrtve koje smo kao Hrvati, hrvatski narod, građani RH podnijeli u obrani svoje domovine Hrvatske i to pod ratnim vodstvom, zapovjedništvom našeg proslavljenog vojskovođe generala Janka Bobetka kojemu je sutra i obljetnica, 20. obljetnica od njegove smrti. Naš general Janko Bobetko, stožerni general Janko Bobetko upravo je kreator i glavni strateg vojno-redarstvene operacije Bljesak za koju je on sam kazao da je njegova životna simfonija. Zašto je to tako? Svi Hrvati već osjećaju to, iza nas je 95. godina gdje se s ponosom prisjećamo ratno-vojne pobjede Hrvatske oružane sile. U toj operaciji Bljesak sudjelovalo je više od 32 postrojbe Hrvatske vojske specijalne policije i oni su u jednom kratkom vremenu od nekoliko dana, čak u prvom danu, pripadnici specijalne policije izvršili svoje povijesne zadaće uz velike žrtve, uz žrtve koje danas ne smijemo zaboraviti, kojih je tada bilo više od 160 ranjenih, od kojih ranjenika je 10 i kasnije umrlo od tih rana, a na licu mjesta na samoj bojišnici poginulo je 41 hrvatskih ratnika. Ono što kao hrvatski narod, hrvatska država moramo istaknuti uvijek, zauvijek, nikad se umoriti od tog ponavljanja, jeste da su to bili povijesni, sudbonosni trenuci za svakog hrvatskog domoljuba, svakog hrvatskog čovjeka, jer upravo su u toj vojnoj operaciji Bljesak na jedan jedinstven i vojno respektabilan način pokazano svijetu, Europi, Sjedinjenim Američkim Državama da Hrvati imaju ne samo političku i diplomatsku želju da oslobode od okupacije velikosrpskog agresora svoju domovinu, nego da su to kadri spremni učiniti vlastitim vojnim potencijalom. Bogu hvala, upravo pod zapovjedništvom našeg generala Bobetka, to smo i učinili. U ovom trenutku sva zahvala i sve počasti idu svim sudionicima ove vojno-redarstvene operacije. Međutim, kao pripadnik specijalne policije MUP-a, posebno ću istaći doprinos prema vojnim analitičarima, a i prema opisu i osvrtu samog generala Bobetka na ključnu zadaću i doprinos snaga specijalne policije MUP-a u najdelikatnijim područjima, najopasnijim područjima presijecanja neprijateljskih snaga kada smo se duboko uklinili sa istoka i zapada i zapravo kao prva vojna postrojba stavila pod kontrolu žilu kucavicu neprijateljskih postrojbi u smjeru od Okučana prema Bijelim stijenama. Sve to nije bilo bez žrtava. Na tom ratnom putu 8 hrabrih heroja specijalne policije je dalo svoj život, a više od 36 ih je ranjeno, ali nije bilo uzalud. Naša vojna ratna vještina koju su vojni analitičari za specijalnu policiju rekli, specijalna policija Ministarstva unutarnjih poslova je najtvrđa i najoštrije sječivo koje su Hrvati ikad imali. Upravo zahvaljujući našem doprinosu u Bljesku predalo se više od 1500 pripadnika neprijateljske vojske, četnika, dragovoljaca, četvrti dan operacije, uključiv ne samo njihovog vojnog zapovjednika Harambašća, nego i političkog, odmetnutog, poboljeničkog vođu Veljka Džakule, koji danas nešto predstavlja u hrvatskom političkom tijelu, čak ga se poziva na pozornicu u Kninu za vrijeme trajanja Oluje, a naše heroje, dragovoljce Domovinskog rata, nažalost i u ovom saboru čujemo najveće kritike, dragovoljci HOS-a su kriminalizirani, a Veljko Džakula je dobrodošao. To je sramotno i ne dopustimo to.